ljetne noći čuvali konjari svoje konje. Čuvali i napokon zaspali. Zar konjari ne bi trebali već spavati? Ajde konju, idemo na spavanje! Kad oni zaspali, doletjela bile s oblaka da se malo poigraju po bilinskom običaju. Uhvatila svaka vila svoga konjica, sjeda na njega, pa ga šiba svojom zlatnom kosom. Idemo, vile moje, zaplešimo vilinski ples. Podigni veo. Malo lijevo, malo desno, gore, dolje. Znači malo lijevo, malo gore, malo dolje, malo desno. A bijaše među vilama jedna mila mala vila kosjenka. Prvi put je sišla s oblaka. Silazeći s oblaka, mama joj je dala vrećicu bisera, da iz njih stvori sve što treba. Kosjenko, evo ti ovi biseri. Kada budeš u nekoj potrebi, odbaci jedan biserak i stvorit će se ono što trebaš. Čuvaj dobro te bisere, jer na ovome svijetu ima toliko toga da sve više toga treba. Uzjahale vile konje vrane i jurile kroz šume grane. Dođi kosjenka, draga vilo, pođemo zajedno u svijet. Svog je konja kosjenka odvojila, te odjahala u daljine i divila se ljepotama svijeta. Bože mili, koliko li stvari zemlja ova nosi, koliko polja, dolina, brda, gora i divnih šuma. Jahala je 7 dana i 7 noći. 7. dana jahanja kosjenka je ugledala ruševine grada Legena, a u Legengradu ogromni čovjek spava, div Regoč. U njega je ko bubanj glava. Kad se probudio, ugledao malenu kosjenku, zbunjeno joj reče. Ne čujem te baš dobro. Bača, jel ti zima? Pa da kako da je zima? Tebi se samo noza crveni od studeni. E, moj veliki čoveče, već kad si toliko velik, zašto si krov nad glavom ne napraviš? Ha, pa zašto bih? Pa doći će sunce. I počne tresti inje s desnog pa s lijevog ramena po malenoj kosjenki. Pazi, zatrpat ćeš me. Ne čujem te baš dobro. Dođi k meni na rame. Ja sam Regoč. Tako se oni upoznaše. Regoč krene brojati pusto legendsko kamenje. 16.649. Što to radiš? Koliko si ti to kamenja prebrojala? Znaš li brojati do milijun? Milijun? Zar sam ih toliko izbrojala? Mali, tužan sam i osamljen. Volim to kamenje. Evo sunca. Ali ovo sunce je blijedo i slabo. I tu kao da nema nikoga da grije. Znaš li kakve se ljepota na svijetu postoje? Odešću te pokraj zlatnih polja da vidiš dva bijela sela kao dva bijela goluba. Idemo, Regoče, idemo! Sviđa mi se kako to lijepo govoriš, ali hajdemo podzemnim putem. Baš me zanima što u podzemnom ima, ali kako ćemo ići? Ja sam jako malena i krka. Kada budeš u nekoj potrebi, odbaci jedan biserak i stvorit će se ono što trebaš. Gledaj! Imam biser. Iz bisera se stvori koščić, skočit ću u koščić, a ti ga stavi na svoje uho. A baš me zanima što pod zemljom ima, da možemo ići podzemnim putom. Pa zašto ne bi mogli? I tako su kosjenka i Regoč krenuli u pustolovine podzemnim hodnicima. Tamno je, mrak je, Regoče, strah me, strah! Pa što ako je mrak? Nije mrak došao k nama, nego smo mi došli k njemu. E, moje Regoče, pa jao si ga meni, da mi nema mog bisera. Uzet ću drugi biser, što mi ga mame dade. I evo na svjetljike da nam put svijetli. Ugledala kosjenka jedan veliki stup koji je podupirao mali štapić od bijelokosti. Kosjenka uzima zlatne dukate i stavlja krunu na
na glavu. Smiješi se, puna sreće. Čekaj, uzet ću ovaj štapić, predivan je. U tom trenu srušio se stup i cijeli zemljani svod. U pomoć, u pomoć, Riguće, Riguće! Gdje moja posinka? Znam, rukom ću je dohvatiti i ugrijati svojim dlanovima. Idem kopati. Kopao je i kopao, sve dok ju nije našao, gotovo mrtvu. Svojim velikim dlanovima ju je ugrijao i oživio ju toplinom svojih šaka. Ona udahnu i oživje. Od toga se oni silno zavolješe. Putovanju kraja nije. Krenimo dalje. Krenimo kroz ravnice i šume, da poznamo pastire i pastirice. Dva sela bez ljubavi i prijateljstva. Dana zadesila poplava, poplavila voda, voda zlovoda. Zaustavit ću ja tu vodu zlopudu, probit ću zemlju i napraviti rupu. Voda će isteći, a zemlja će progutati svu vodu. Tako je i bilo, ali sreće i izlaza uvijek u životu ima. U selu su ostali dvoje starih s njima i učili ih ljubavi i prijateljstvu i posla svaka, taj djed i ta baka. Tome su se najviše radovali Šukun djed i Šukun baka, koji su svakoga dana sa prozora mahali maramom. Djeco, učili smo vas posla svaka. Krenimo! Zajedno smo jači! Uredit ćemo sve i u slozi živjeti skupa! Hvala ti, djeljice! Dođite, dječice, dođite! Nakon ovog događaja, sela su se ujedinila. Posinka će živjeti s nama. Prekrasna nam je bila, donijela sreću i ljubav. A Regoč bi mogao čuvati nas od zla. O, ne, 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 ne. Ja se vraćam svom carstvu Legena. Tamo i dalje sjedi, kamenje broj i s kamenjem besjedi. De. Jedan, dva, tri, 618, 3850, 6020,